Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. 195 obrtnika steklo najviši stupanj obrazovanja, majstorsku diplomu. Marija Bistrica u znaku drvenih igračaka. U Velikoj dvorani Matice hrvatskih obrtnika održana je svečana podjela majstorskih diploma, najvišeg stupnja obrazovanja u obrtničkim zanimanjima. Tako je obrtnička komora postala bogatija za 195 majstora i majstorica svojih zanimanja. To 16 majstora i majstorica preuzelo je svoje majstorske diplome u Velikoj dvorani Matice hrvatskih obrtnika. Nisu nagrade, ovo su majstorski ispiti. Znači, ljudi su položili, naše kolege obrtnici položili majstorski ispit, to je najveći nivo ovoga obrtništva gdje su oni prepoznali da su dovoljno jaki i mentalno i u smislu svojih poslova i ono sve što rade na terenu da polože majstorski ispit. I sretni smo do toga da skoro 200 obrtnika na području grada Zagreba, županije Zagreba će prepoznalo to i da ovim današnjim činom oni ulaze u jedno elitno društvo obrtništva i gospodarstva u cjelini u cijeloj Hrvatskoj i mi smo ponosni na njih i očekujemo kako od nas starih da ti, oni nisu mladi naravno u smislu, oni nisu završili srednje škole, oni su ljudi koji već na terenu rade 3-4 godine, ali rade na sebi i spoznali su da im to treba i na taj način da šire taj nekakav duh obrtništva majstorskih ispita i mislim da je to, odnosno siguran sam da je to jedini pravi put kako za obrtništvo, tako i za gospodarstvo u cjelini. Pa mene znači na mom profesionalnom planu dosta. Mama govorila, sine, moraš učit, pa sad da nam malo vidi i ona da sam nešto učio. Znači, naravno da mi znači. Prvenstveno mi znači meni osobno ovoga, da zaokružim toko cjelinu, da završim taj dio. A i ovoga, s obzirom da je to obiteljski posao, kao to mi je opet nadogradnja, ajmo reći, s obzirom da je moja mama to radila, tako da se taj obrt nastavlja. Ukupno je majstorske ispite položilo 195 kandidata u 33 zanimanja, među kojima su i mnoga deficitarna zanimanja. Imamo iz svih struka. Malo čas su pitali gdje nam je problem. Imamo problem u svim strukama. Fali nam radne snage u svim strukama, majstora također, jer sami znate koji god se zainteresirao da nešto radi, da li privatno ili u nekakvom većem projektu, trebamo majstor, trebamo obrtnik, hoće pravog majstora da može prepustiti taj nekakvu izradu nečega, da li je to od metala, drveta, da li je to građevinski dio, da li je to usluga. Znači ovdje imamo stolare, obučare, krojače, metalne struke, građevinske struke, znači svi struka. To je jedan dio ovoga elitnog društva u Hrvatskoj. Majstor je biti ponosan, nije lako, treba puno raditi na sebi, ali to je prvi korak u smislu da ovu štafetnu palicu koju sad neko drugi nosi, oni preuzmu i šire dalje. Nakon nekoliko godina također je položen ispit za jedno zaista rijetko zanimanje, graditelja orgulja. Pa dobro, imamo ti nekih specifičnih majstora. Ja mislim nakon 10 godina prvi put da imamo ovog to, ali moramo raditi na tome i te nekakve koji su, ajmo reći, interesantni, stari obrti, čak ne bih rekao ni tradicijski, nego baš ono umjetnički obrti koji možda njih nema, neće trebati ih, ne znam, 10 ili 100, ali bitno da ih imamo jer to daje duh gradu, daje duh državi, županiji i to definitivno u urbanim cjelinama treba. Majstorski ispit sastojao se od praktičnog i teorijskog dijela, a dosadašnje iskustvo pomoglo je svima pri njegovom polaganju. S obzirom da ja to svaki dan radim, nije to priprema kao priprema, nego je to već višegodišnje iskustvo. Ispit se sastojao od praktičnog dijela i od teorijskih, 4 teorijska dijela. Tako da nešto je bilo praktično, smo pokazivali na modelima ono što radimo struku, a kasnije smo polagali isto opet struku, radna pedagogija, pravo i gospodarstvo, tako da se sve to objedini. Znači imate normalno ispit znanja, teorijski dio, znači praktični dio, potvrda svega toga, znači poprilično je komplicirano. Nije baš tako da dođete i dobijete, da samo se razumijemo. Ko što neki ljudi misle da je, dođeš i oteš. Ja sam osobno 3 mjeseca se pripremao, to jest 3 mjeseca sam išao tu uzastopno i na predavanje i na sve, a sve ukupno je trajalo nešto malo duže od 3 mjeseca. Mnogi od novih majstora duži niz godina bave se svojom strukom, a majstorski ispit im je samo nadogradnja postojećeg zvanja. Bavim se znači od 16. godine praktički, jel, što sam srednju školu završio, privuklo me zato što je uvijek nešto novo na tržištu, uvijek možeš nešto novo
naučiti raditi, u nečemu napredovati, pa u ostalom financije su takve kakve jesu u tom sektoru, znači to nas sve privlači, jel? Pa jedno 15 godina radim već, imam svoj salon, sad evo i položila sam i za pedikera, tako da mogu, ovoga, to je, ajmo reći, sad još jedna viša instanca i stipendica koja mi omogućuje i da zaposlim sad možda neku novu osobu i da primim neke naučnike, tako da možemo se širiti i napredovati. S obzirom na trenutno stanje na tržištu rada u Republici Hrvatskoj, odnosno velikom nedostatku upravo majstora zanata, svaki od novopečenih majstora zaslužuje puno više od samog priznanja. Predimenzionirane tradicijske igračke koje već neko vrijeme krase trgu Marije Bistrici danas su dobile pojačanje. Drvenim igračkama, simbolu Hrvatskog Zagorja, danas se pridružio i najveći drveni tradicijski konj, koji je čak 13 puta veći od originala. Od danas Marija Bistrički trg krasi veliki drveni konjić. Riječ je o 13 puta većem izlošku od originalne igračke, a djelo je jednog lokalnog obrtnika. Poklje Božića sam napravil maketu. Onda sam zvao načelnika da vidimo paše mera, dimenzije gore, dobro, i to je to. I onda sam počeo od prvoga mjesta delati vani na Durišu. I napravio sam ga do kraja 5. mjeseca i pošprical početkom 6. Ovaj konjić tako je postao dodatak kolekciji predimenzioniranih drvenih igračaka koje već nekoliko godina krase glavni Bistrički trg, ali i putuju po cijeloj Hrvatskoj, predstavljajući na taj način tradiciju Hrvatskog Zagorja. Naime, turistička zajednica Krapinsko-zagorske županije ima dosta manifestacija i unutar županije i po cijeloj lijepoj našoj. Vjerujem da će taj konj na neki način biti u središtu tih manifestacija i jedna poruka iz Marije Bistrice, iz našeg Zagorja, tako da me veseli i ta činjenica. A to je počelo još davno, znači možemo reći da već više stoljeća kod nas se izrađuju dječje igračke, ali evo, aktivnosti organizirane, recimo mogli bi reći kad su čitava sela organizirano radila i prodavala, znači to je negdje kraj 19. početak 20. stoljeća, pa su onda počeli osnivati zadruge za izradu dječjih igračaka, kućne radinosti i na kraju evo i imamo i obrtnike koji izrađuju. Neko vrijeme su ljudi iz sela Las, Tubički Las, Bistrički, Marija Bistrica, Tugonica, Turnišće izrađivali dječje igračke i to muškarci su ih radili, a žene i djeca su ih oslikavala. Danas imamo nažalost sve manje majstora, možemo reći stvarno malo majstora i svega nekolicina mladih ljudi koja izrađuje dječje igračke. Ideja je ove vrijedne igračke jednog dana smjestiti u muzej. Mi smo o tome razgovarali već i unutar nekih institucija i unutar same Marije Bistrice, jer na neki način to bi bilo logično. I da onda se tu zaživi i takav jedan park u kojem će dječje igračke biti onda i na radost i veselje djece, koja će se onda na njima takvima velikima isto moći igrati, a na neki način će i turistima biti putokaz kuda moraju još doći i posjetiti koje dijelove Marije Bistrice. Drvene dječje igračke prepoznatljivi su tradicijski proizvod Hrvatskog Zagorja s dugom povješću, a umijeće izrade uvršteno je 2009. godine na UNESCO-vu listu svjetske nematerijalne kulturne baštine. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja!